Ovo je moja soba, ili od malog, ali da sam ja tu dok su oni tu. Ovo je spavača. To je kupovnica njihova. Ovdje je soba od dide i bake gdje ću ja biti, ovdje je moja kupovnica. Ovo je boravak, sam još fali namještaj. Ovo je kuhinja. Tamo iza je baš mašine, tak. Ovo je terasa, tu jedemo stalno. Tu dolje su trgovine, ovo gore još nije gotovo. Tamo je škola i sladoled, internet, sve. Gdje se ide dolje. A ovdje ja sjedim kad sam u internetu. Gdje je majmuni.